Društvo Potrošačica s partnerima lokalnom akcijskom grupom Gorski Kotar i Zadrugom za etično financiranje organiziralo je seminar Pametna sela, platforma za rekonstruiranje Gorskog Kotara, održan 17. svibnja 2024. godine na seoskom turizmu Krizmanić u Lukovdolu. Od koncepta pametnih sela najviše će koristi imati lokalno stanovništvo i poljoprivredni proizvođači. Ruralna područja Gorskog Kotara bogata su prirodnim ljepotama. Promocijom koncepta pametnih sela dobit će na atraktivnosti i modernoj infrastrukturi. Budući da je cilj pametnih sela održivi gospodarski razvoj i podizanje životnog standarda stanovništva, sudionici seminara su upoznati s korištenjem obnovljivih izvora energije u poljoprivredi, društvenim poduzetništvom kao društveno, ekološki i ekonomsko održivim poslovanjem te zadružnim stanovanjem, odnosno dijeljenjem resursa u zajedničku korist i stvaranjem sinergije među stanarima. Pametna sela su odgovor na pametne gradove. To je koncept koji Evropska unija promovira kako bi radila na revitalizaciji ruralnih područja, jer čak 80% teritorija Evropske unije čine ruralna područja, u Hrvatskoj je taj postotak veći, 90%, a s druge strane većina stanovništva živi u urbanim sredinama, u Hrvatskoj 53 u urbanim, 47 u ruralnim, tako da je to koncept kojim se želi promovirati ruralna područja koja, kao što i sami znamo, u Hrvatskoj su bogata prirodnim ljepotama i atraktivna su za življenje, samo je potrebno napraviti infrastrukturu kako bi se privuklo stanovništvo. Znači, tu pod infrastrukturu se misli i digitalna infrastruktura i komunalna infrastruktura, ali i zdravstvene usluge i sve ovo ostala koja je potrebna da bi uopće neko razmislio o preseljenju iz urbanog u ruralno područje. Agri-Efficiency, program energetske učinkovitosti za poljoprivrednike, predstavio je upravitelj Zadruge za etično financiranje Goran Jeras, koji je naveo brojne primjere dobre prakse iz Europe, ali i svijeta. Hrvatska, nažalost, nekako skoro koju god temu da uzmemo kaska za drugima, međutim, stvarno stvari se mijenjaju. Znači, nama je poljoprivredna proizvodnja nešto što je uvijek smatralo da troši jako puno energije i zapravo ta energija nam je uvijek bila trošak, a kroz i nove tehnologije i kroz ovaj prijelaz i direktive koje sada potiču uvođenje obnovljivih izvora energije i mjera energetske učinkovitosti u sve segmente društva, tako i poljoprivredu, zapravo sve više se prepoznaje da ona može biti i izvor prihoda za poljoprivrednike. Pogotovo tu valja istaknuti solarnu energiju te biomasu i bioplin. Mislim prvenstveno na manja bioplinska postrojenja koja su dizajnirana da mogu se uklopiti logički u kapacitete proizvodnje, poljoprivredne proizvodnje, što je na neki način isto inovacija u Hrvatskoj s obzirom na to da su do sada recimo bioplinska postrojenja prvenstveno gradila za proizvodnju struje i tu se onda poljoprivredna proizvodnja gledala samo kao alat koji mora opsluživati ta bioplinska postrojenja. Ovdje je logika drugačija. Ovdje se zapravo bioplinska postrojenja koriste kao način zbrinjavanja otpada koji nastaje kroz poljoprivrednu proizvodnju i štalskog i poljoprivrednog biootpada, a proizvodnja topline je ta koja je primarna zbog toga što toplina u poljoprivredi ima puno veću vrijednost od električne energije, može se koristiti za grijanje štala, za sušare, za grijanje plastenika, znači za sve nekakve potrebe koje povećavaju kapacitet poljoprivredne proizvodnje. Uz to višak struje koji nastane može se koristiti i za napajanje strojeva koji dolaze u električnim varijantama ili prodati na tržištu. Time će si poljoprivredno gospodarstvo osigurati dodatne prihode, odnosno neće ovisiti samo o sirovini koju proizvodi, ističe Jeras. Pravu ste da takav tip proizvodnje koji sam sad govorio zahtijeva investiciju i da za svakog pojedinačnog poljoprivrednika je to vjerojatno iznos koji mu je nemoguć ili jako teško dosežan. Međutim, upravo ta svijest koja potiče na udruživanje, u kojem se gleda na koji način troškove podijeliti, a korisnost, efikasnost opreme koju imamo maksimizirati, a to se vani prvenstveno radi kroz udruživanje u poljoprivredne i energetske zadruge, je ona koja je ključ rješenja tog problema. Znači, mi danas imamo taj mentalitet da, pogotovo sad kad su dostupni poticaji, svako mora imati svoj traktor, svoj kombajn, svoju sušaru i slično. Onda kada gledate što na kraju imate da imate 100% troška jer ste sami morali, uz
neki poticaj, ali i dalje ste sami morali u to uložiti i morat ćete i dalje ulagati u održavanje te opreme, a da vam možda ta oprema iskoristiva 10%, 15%, znači da veći dio svojeg kapaciteta ne koristi. S druge strane, da ste se udružili sa 10 svojih susjeda, imali biste 1/10 troška održavanja i troška nabave, a imali biste možda 100% iskoristivost te opreme, što znači da bi ona puno veću ekonomsku vrijednost stvarala nego kad ste sami. Osim energetske učinkovitosti u poljoprivredi, jedna od tema seminara bila je društveno poduzetništvo, društveno, ekološki i ekonomski održivo poslovanje. Evo, opet smo kod država zapeli. 2014. godine smo donijeli strategiju razvoja društvenog poduzetništva koja je trebala vrijediti za period od 2014. do 2020. Od te strategije skoro ništa, možda rekao bi 95% strategije se nije provelo, znači ništa nije napravljeno na temelju nje i to na neki način onda i reflektira stanje društvenog poduzetništva u Hrvatskoj, u kojoj su društveni poduzetnici uglavnom entuzijasti i poduzeća koja bi i bez te direktive, odnosno bez te strategije pokušali funkcionirati na način u kojem uzimaju u obzir utjecaj svog rada i na zajednicu i na okoliš i na transparentnost i na procese koji su zapravo nekako stavljaju ekonomski proces, gospodarski proces u funkciju nekog općeg dobra. O ovim konceptima treba početi više razmišljati, ne ih uzimati zdravo za gotovo i osvijestiti da poduzetništvo ima smisla ako stvara vrijednost, ne samo za vlasnika nego i za radnike koji mogu kvalitetno i dostojno živjeti, te za zajednicu u kojoj djeluje, odnosno da stvara neku novu vrijednost toj zajednici. Ako je neki profit neko zaradio, a od toga zajednica i radnici svi uključeni ništa nemaju, to zapravo ne vrijedi ništa. I to je taj mentalitet koji se kroz koncept društvenog poduzetništva pokušava stvarati. On također, koliko god nekako bio još uvijek stavljen sa strane, od strane našeg zakonodavstva i propisa, se razvija. Jako optimistično je gledati na koji način mladi ljudi pristupaju poduzetništvu. Znači praktički sad više nema niti start-upa, niti ljudi koji traže neki posao, a da ne očekuju da će taj posao imati smisla, da će se osjećati korisnim tamo, da neće samo, premetati papire, lupati nešto za što onda dođu doma i pitaju se gdje si bio, šta si radio, kome je to bilo korisno. Tako da, evo, iz te perspektive sam optimističan, ali mislim da zapravo ta promjena svijesti je puno važnija nego regulativa, a to se srećom, u nekim segmentima društva stvarno i događa. O zadružnom stanovanju, konceptu stambenih zadruga, ali i primjenjivosti takvog načina života u našim ruralnim područjima govorio je Darovan Tušek iz zadruge Otvorena arhitektura, koji je naveo primjere dobre prakse. To je jedan specifičan način života gdje i građani mogu poželjeti živjeti na taj način bilo gdje. To je u stvari prvenstveno namijenjeno tamo gdje je najveći problem sa nedostatkom stambenog prostora, gdje su cijene ogromne, što se najviše odnosi u hrvatskom kontekstu za velike gradove i obalu, gdje je u stvari najveći problem s turizmom, ali ruralne sredine, ja mislim, sve više i više možda imaju slične probleme, da recimo možda, u većim sredinama tipa Delnice slično, možda postoji također nedostatak. Nije samo bitno bilo kakvog stambenog prostora, nego da taj prostor i priuštiv, a i da nudi jednu kvalitetu stanovanja, jer ono što mi sad u hrvatskom kontekstu najviše brinemo da nemaš uopće negdje živjeti ako si mlad i slično. Ali ljudi zanemaruju ipak i kvalitetu jednog života. U ruralnim sredinama stambene zadruge imaju svoje specifičnosti koje nemaju u urbanim dijelovima, no imaju i brojne prednosti: zajedničko uzgajanje hrane, brigu o okolišu, ekološku održivost i sl. Kako hrvatsko selo ima svoje specifičnosti, odnosno većinski staračko stanovništvo koje živi u ruralnim područjima, tu se pruža i mogućnost olakšavanja uvjeta života takvim domaćinstvima. Nama su se javili već par puta nekakvi ljudi koji su u penziji i slično, koji bi htjeli živjeti zajedno, koji ne bi htjeli živjeti svako u svom stanu, u svom dijelu naselja ili grada, nego zajednički u jednoj sredini gdje se onda može brinuti svako o svakim, ili da pače ovo što si ti rekla, da može to biti mlađi i stariji, gdje svako onda stariji možda mogu brinuti o djeci mlađih dok ovi odu negdje, a onda za uzvrat mlađi brinu o starijima kad njima nekakva nedaća u životu. U stvari upravo to briga jedno o drugom i to da su ljudi povezani je ono što je ključ tih stambenih zadruga, a jer ta nekakva
usamljenost modernog doba, ljudi su izolirani, uopće ne izlaze stanova, to je ono što pokušavamo isto riješiti s ovim modelom. Ono što je poljoprivrednicima možda i najvažnije su mjere koje su aktualne i kojima se može olakšati poljoprivredna proizvodnja. O tome je govorio stručni suradnik u Lagu Gorski Kotar Hrvoje Zatezalo predavanjem Mjere Laga za poljoprivrednike. Mi smo na početku novog programskog razdoblja i planiramo u ovom programskom razdoblju imati 2 mjere za poljoprivrednike. To je podizanje konkurentnosti malih poljoprivrednih proizvođača, to će biti jedna mjera, to je mjera koja će biti vrlo slična bivšoj mjeri za male poljoprivrednike 6 Biće tu nekakvih razlika u kriterijima odabira i u postotku financiranja i imat ćemo još jednu mjeru, to će biti prerada poljoprivrednih proizvoda. Evo, nastojali smo da u prošlom programskom razdoblju te mjere nije bilo, nastojimo da evo u ovom programskom razdoblju se nadovežemo na primarnu poljoprivrednu proizvodnju i da omogućimo određenim poljoprivrednim proizvođačima da sada se jave na tu novu mjeru da bi primarni proizvod dobio veću vrijednost kroz da bude prerađen i da bude finalni proizvod. U prethodnom programskom razdoblju odobreno je 59 projekata malim poljoprivrednim proizvođačima s područja djelovanja Laga Gorski Kotar. Interes postoji i sada, tako da se u Lagu nadaju da će se i na nove mjere prijaviti određen broj zainteresiranih poljoprivrednika s ovog područja. Mi smo proveli 3 natječaja u prošlom programskom razdoblju, u prosjeku to je bilo po 20 korisnika po natječaju, vjerojatno će to biti i sada toliko, samo nemojte mu uzeti za riječ jer još ne znamo točno. Pa pretpostavljam da će biti, jer znate što, ljudi vam i gledaju na sljedeći način, veća mogućnost prolaska je kod nas nego na nacionalnoj mjeri, jer je normalno na nacionalnoj mjeri veća konkurencija. Mladih poljoprivrednika na ovom području ima, no prevladavaju ljudi srednje životne dobi, dodaje Zatezalo. Najveći deficit je zapravo nedostatak stanovništva, a nažalost smjer kojim se ide nije dobar, dodaje. Ove mjere sve neće omogućiti velikom broju poljoprivrednika da to bude primarni posao. Ovo je neka dodatna djelatnost koja može samo osigurati veću kvalitetu života u smislu financija, znači dodatni primarni proizvod. Imamo vrlo malo do sada ovih ljudi što su se kod nas javili na mjeru. Ja ne znam da li ih je svega, pa možda 1, 2 što su ljudi koji baš žive od poljoprivrede i to su mahom pčelari. Ostalo je sve, znači dodatni izvor zarade i to je to. Znači, nažalost, ove mjere ne mogu odgovoriti na pitanje opstanka. Radi te mjere niko neće ostati, ali može dodatno si popuniti kućni budžet i biti zadovoljniji, normalno. Problem je ta mobilnost. U ruralnim područjima većina osoba ovisi o osobnom automobilu. Pa evo isto tako ovdje naši domaćini sa seoskog turizma Krizmanići imaju 2 kćeri, obje su u Rijeci. Iako je jedna srednjoškolka, zato što mobilnost. Oni nemaju lokalni prijevoz da ova mlađa išla u srednju školu u Moravicama. Tako da tu ima jako velikog prostora i jako veliko potencijala, ali problemi su financijska sredstva da bi se to uopće moglo išta pokrenuti. Ova aktivnost je podržana financijskom podrškom Ministarstva poljoprivrede u okviru poziva za podnošenje prijedloga aktivnosti nacionalne mreže zajedničke poljoprivredne politike u 2023. godini.